Poštovani gledatelji emisije Zapadna strana, dobar vam dan. Danas mi se u studiju pridružio stomatolog i glazbenik gospodin Višeslav Šošić, koji zajedno s Polaridima u posljednjih nekoliko mjeseci okida fotografiju za fotografijom. Uskoro ćete doznati kakve veze glazba ima s fotografijom, pa evo gospodine Šošić, puno vam hvala na dolasku i dobrodošli u Zapadnu hvala stranu. Hvala lijepo na pozivu i pozdrav svim gledateljima. Pa ovako, prva je fotografija nastala početkom ove godine. Znači, Polaridi zapravo su na neki način novitet na hrvatskoj glazbenoj sceni. Evo, kako je došlo uopće do njihovog osnutka? Pa evo, Sven i ja smo se upoznali u 2019. godini, kada sam ja sa svojim bendom, Cloud 68, mojim matičnim bendom, nazovimo to tako, snimao album kod njega. Sven inače ima studio u Svetoj Nedelji, Sunday Studios. Kod njega smo snimali i kad smo se upoznali, nekako smo kliknuli odmah, i pogotovo na toj glazbenoj nivou. I eto, ideja je pala da bi krenuli nešto zajedno raditi i pokrenuli smo to ove godine, početkom godine. Pročitala sam da ste zagriženi rocker starog kova, pa evo možete nam malo više o tome otkriti. Evo, glazba je uvijek me pratila cijeli život i moja starija braća su to nekako prenijeli na mene, tako da sam već u ranom djetinjstvu počeo slušati U2, Bruce Springsteen. Brat i ja smo skakali u dnevnom boravku sa badminton reketima, glumili da sviramo gitare i evo. Znači, glazba vas prati kroz cijeli život? Je, stalno. Koja je razlika između benda Cloud 68 i benda Polaridi? Pa Cloud 68 je baš funkcionirao kao band. Znači, gdje smo mi zajedno stvarali pjesme. Znači, neko bi došao sa idejom, onda bi svak dodao svoj dio od bas, druga gitara, bubanj i tako dalje. Ali gdje smo zajedno stvarali te pjesme i pjevali smo na engleskom. Jer većina glazbe koju ja slušam je uvijek anglosaksonska i tako mi je bilo lakše stvarati glazbu na engleskom jeziku. A Polaridi su na hrvatskom, nagovorili su me da pokušam i evo, to su moji pokušaji pisanja tekstova na hrvatskom jeziku. U dopisu medijima napisali ste: jedna stvar se ne može izmijeniti, a to je Polaroid, on nema negativ. Što ste time htjeli reći? Pa možda to da je to, kad jedanput napravimo pjesmu, da je ta pjesma jedinstvena i da nema kopije. Mhm. Zašto svoje pjesme nazivate fotografijama? Pa to je bila igra riječi. Kad smo tražili naziv za band, onda smo došli do Polaroidi, onda nismo htjeli da to baš budu Polaroidi, pa onda to je recimo nekakav dadaizam, jeli? Pa smo onda stavili Polaridi, ko Dinaroidi, Dinaridi. Jel? I pošto to podsjeća na Polaroide, na te slike, odnosno na fotografije, tako smo krenuli nazivati naše pjesme fotografijama. Prva fotografija koju ste ukinuli bila je Hey Baby. Evo, zašto je ona toliko posebna? Zašto je zaslužila to prvo mjesto? Pa ona je, to je bila prva pjesma koju smo zajedno napravili, Sven i ja. I odmah smo osjetili da bi to moglo biti nešto. I ja stvaramo tako pjesme da ja donesem tekst i glazbu, znači nekakvu ideju na akustičnoj gitari, snimimo nekakav info na akustičnoj gitari i onda počnemo slagati ostalu instrumentaciju na tu bazu akustičnu. O čemu govori? To je odnos između žene i muškarca koji su izgubili moć komunikacije međusobne. Vi ste napisali tekst, to treba naglasiti. Pa evo, koliko već dugo pišete i kako to uopće izgleda? Pa pišem već jako dugo, pišem što manje više uspješno. Moj prvi band sam imao sa 12-13 godina. I odmah sam krenuo, nisam nikad baš svirao glazbu da sam imitirao. Znači da smo kopirali neke, naravno, krenete s nekom imitacijom i skidate neke pjesme drugih bendova, ali sam odmah pokušao uvijek raditi nešto svoje. Tako da vrlo rano sam to počeo raditi. Tko je sve radio na prvoj fotografiji? Sven Pavlović, on je većinu instrumenata odsvirao. Ja sam odsvirao nešto gitara i odpjevao. Ženski vokal je Lidija Dokuzović, ona inače pjeva u bendu Afion. I bas gitaru je odsvirao Jakša Perković.
s tim da nam je mix i mastering radio Jelenko Hodak. Kako ste sve reakcije zabilježili na prvi singl? Pa dobro, bilo je dobro, zanimljivo. Poslali smo radio stanicama i puštali su nas čak na nekim, onako, neću sad reklamirati, ali poznatim zagrebačkim stanicama su nas puštali. Mislim da je okej, s obzirom da smo mi ipak, recimo to tako, jedan mali bend, novi bend. Što kažete, tko je vaša publika? Pa mi našu glazbu volimo nazivati nekakav indie rock pop. Pa takvom nekakvom publikom koja više voli taj urbani nekakvi štih glazbe, to bi bila nekako naša publika koju ciljamo. Ali svi koji vole dobru glazbu, zašto? We are open-minded. Nastavno ono što ste rekli kad sam vas pitala da ste zagriženi rocker starog kova, pa kad ste nabrali sve one silne glazbenike anglosaksonske, onda već vidim zapravo u vašoj publici više tih Višeslava Šošića koji slušaju tu glazbu. Da. Nešto kasnije, Hey Baby okvirena je u spot, što nas čeka iza tog okvira? Pa spot je onako malo redatelj koji je i došao sa idejom, ja sam prepustio to, nisam se puno miješao u to, redatelj je Vanja Vastarac, on je htio malo šokirati publiku, odnosno šokirati. Htio je dati jednu poruku u obiteljsko nasilje. Kako smo danas prestali, sve na like, znači, mislim, najbitnije nam je dobiti nekakav like, nekakav smajlić, nekakav srčeko, jeli, da na taj način komuniciramo. Pa evo, nije baš skroz povezano sa lirikom teksta, pjesmom, ali evo, moje cure su dobro reagirale, tako da. Cure u smislu moje čerke, ja. Mm-hmm. Znači i pjesma i spot šalju zasebno, ali jako po. Da. Pa ništa, najbolje da sami vidimo spot i čujemo pjesmu. Dragi gledatelji, u sljedećim minutama možete evo premijerno na televiziji Zapad poslušati pjesmu Hey Baby novog benda na hrvatskoj glazbenoj sceni Polarity. Uživajte i vidimo se brzo natrag. Ostaješ boj.
Natrag, dragi gledatelji, sa mnom je u studiju stomatolog i glazbenik Višeslav Šošić, koji odnedavno djeluje u sklopu novog benda na hrvatskoj glazbenoj sceni Polaridin. Evo, imali smo priliku poslušati vašu prvu pjesmu, to jest prvu fotografiju. U komentaru ispod te pjesme na YouTube-u piše sljedeće: wow, opet nešto za dušu, nikad dosta, naročito u ovo doba, bravo. Pa evo, je li ova cijela epidemiološka situacija zapravo bila i povod tome da nastanu Polaridin? Pa nije. Pa, kako, glazba je stalno tu kod mene prisutna. Ja stalno pokušavam stvarati nešto koliko vremena imam, jel, koliko mi to dozvoljava. Ali baš da je to zbog situacije u kojoj jesmo, nije. Mm-hmm. Spomenula sam više puta da ste i stomatolog, pa evo, moram reći da imate i troje djece, troje supruga. Kako uspijevate sve to uskladiti? Pa dobro, imam obitelj koja razumije moje hobije. To je tako dobro. Da, dobro. Uspijem nekako. Kada djeca odu u školu, vrtić i to, onda nastane malo mir u kući. I onda ja imam vremena se posvetiti malo gitari, malo klaviru i onda pokušavam na taj način stvarati neke nove pjesme. Znači uvijek u slobodno vrijeme glazba. Slobodno vrijeme. Ali to morate brzo reagirati. Kad vam dođe ideja, morate odmah nekako to zabilježiti. Onda telefon pa se snimi, pa jer inače zaboravite. Mm-hmm. Svi to peri. Sljedeće pitanje će se nositi i na to što ste stomatolog i glazbenik. Kako je ova cijela situacija utjecala na vas ili zapravo utječe? Pa utječe svaki dan. Mm-hmm. Ja, s obzirom da sam ja zdravstveni djelatnik, u kontaktu sa pacijentima, naš posao je izuzetno infektivan. Mi, naš stomatološki posao, mi smo u jednom aerosolu od tih naših instrumenata i pacijenta, tako da moramo se jako zaštititi, moramo paziti na pacijente, a i na sebe. I tako, mislim, nije ugodno. Mm-hmm. Nije ugodno, promijenio nam se način rada i nadam se da ćemo se uskoro vratiti u nekakvu normalu, ali što bih htio reći kao zdravstveni djelatnik, da moramo paziti jedne na druge. To je jedno, to mora biti, i da moramo poštivati ta pravila i slušati to koje upute dobijemo. Mm-hmm. Da bi zaštitili sebe, svoje bližnje i pogotovo starije. Sad ću se malo osvrnuti na ovaj glazbeni dio. Cijela glazbena branša je jako pogođena ovom cijelom situacijom. Vidite li vi neki izlaz iz toga kako bi glazbenici mogli nastaviti djelovati uz te zaštitne mjere? Pa, teško. Uh-huh. Teško. Teško, jako teško. Ja inače sam posjetitelj koncerata redovno, a sad u zadnje vrijeme nisam išao nigdje. Baš zbog toga da bi smanjio tu mogućnost da se ja zarazim. I moram, kao zdravstveni djelatnik, moram na to paziti. Jel? I teško će biti. Jako teško dok se ova situacija ne riješi. I sad, mislim, meni nije tako teško. Ja ne živim od glazbe. Ali kolegama koji stvarno žive od glazbe, jako je teško. Mm-hmm. Jako teško. Ostalim industrijama? I pogotovo u toj zabavnoj industriji su problemi veliki. Mm-hmm. Veliki. I ne znam, tek kad se riješi ta situacija će se to popraviti, ali posljedice ćemo dugoročno osjetiti, ja mislim. Vi ste uslijed pandemije okinuli drugu fotografiju pod nazivom Kratki pogledi. Pa evo, po čemu se ona razlikuje od Hey Baby?
Pa to je jedna laganija pjesma, jedna malo nježnija pjesma. A isto opet muško-ženski odnosi, onako malo zrelije dobi. I evo, nadam se da će gledatelji kliknuti na YouTube i pogledati, pa nek poslušaju. Tko je sve radio na njoj i možemo li ovo kao u slučaju Hey Baby očekivati spot uskoro? Sven i ja smo tu odradili sve sami. Mix je napravio Jelenko Hodak, opet on je Green Studio, mix i mastering, a ostalo smo sve, Sven i ja sami. Ovaj put nemam nikakvih gostujućih glazbenika. A što se tiče spota, za ovu pjesmu ne planiramo spot, jer već se dosta dugo i vrti. Ali nam je u pripremi treća pjesma, dobro, za koju već spremamo. Znači da u isto vrijeme i spot i pjesma sve zajedno izađe i bit će neka animacija. A, super. Da, imate ekskluzivu. Dobro, a malo više o pjesmi toj trećoj? Tematika je aktualna. Mm-hmm. Aktualna. Dobro. Znači ipak ste malo ušli u srž ovog svega. Da, ne epidemije, više ove političke nekakve. Aha, dobro, dobro, dobro. Onda jedva čekamo. Znači, evo, sad smo čuli jedan plan. Na čemu još rade Polarid i kakva je budućnost? Pa evo, stvaramo pjesme kako dolaze, stvaramo. Mm-hmm. Nadamo se da ćemo uskoro i onda to sve skupiti i objaviti album. Mm-hmm. Jer po meni je album taj format koji je potreban da bi se upoznao jedan glazbenik. Mm-hmm. Pa evo, kad ste baš to spomenuli, čitala sam u jednom intervju vašem gdje ste rekli zapravo da danas album izgubio dosta na važnosti. Da. Ne samo danas, već u zadnje, posljednje vrijeme. Pa evo, možete to malo pojasniti. Pa ta YouTube generacija, jale, sve je just a click away. Znači, s jednim klikom pjesma, kreneš slušati, o, ne sviđa mi se, skačeš na drugu. Ja sam drugačije slušao glazbu. Ja sam odrastao, znači, bio sam tinejdžer u 80-ima. I kad si kupio ploču, to je bilo svetinja. Da, ta ploča se stavljala na gramofon, mazila, pazila, slušala od prve do zadnje pjesme. Evo, dan danas znam te neke ploče koja je bila prva pjesma na A strani, koja je bila prva pjesma ili zadnja pjesma na B strani. Mm-hmm. Tako da to jednostavno drugačiji odnos. I kroz album ima svoju dinamiku, jel'i? Ta prva pjesma je na prvom mjestu iz određenog razloga, na trećem mjestu iz određenog razloga, jer ima svoju neku dinamiku cijeli album. Mm-hmm. Kako biste vi složili prvi album Polarida? Pa nisu još sve pjesme gotove, tako da... Pa dobro, kako ste krenuli? Vidit ćemo. Dobro, dobro. Kakva je danas hrvatska glazbena scena prema vašem mišljenju? Tko radi dobru glazbu, gdje se može, evo, ako izuzmemo ovu epidemiološku situaciju, gdje se može dobra glazba uopće prema vašem mišljenju poslušati? Pa ima dosta puno dobre glazbe. Po meni puno bolje nego u 90-ima, na primjer, kada sam bio ja malo mlađi. Jako puno dobrih bendova, zanimljivih bendova. Pa ne znam, ove radio stanice koje su malo sklonije eksperimentiranju, pa ću možda pustiti i nešto što nije ono mainstream nekakav. Mm-hmm. Eto, to mi je zanimljivo. Ima stvarno puno dobrih bendova i bio sam na puno dobrih koncerata naših domaćih bendova, tako da tam zap. Znači, mislite da je hrvatska glazbena scena dosta otvorena i novim nekakvim stvarima, imenima, bendovima? Je. Da pače, ima puno mladih bendova koji rade jako dobru glazbu. Mm-hmm. A kako komentirate ove sve silne talent showove i mlade ljude koji izlaze iz toga pa evo pokušavaju nekako ući u taj svijet? Ja sam gledao isto. Ja obiteljski to nekako zarazite se pa svi gledaju jako dobrih pjevača. Mislim, stvarno jako, jako, jako dobrih pjevača. Da li je to pravi put? Ne znam. Ne mislite da će zbog toga možda doći do zasićenja? Hoće sigurno. Mm-hmm. Hoće sigurno, pa evo, od ovog zadnjeg velikog talent showa, ne znam, jedan se možda vrti, ovi ostali. Ja bar nisam upratio, možda mislim, ne stignem ja sve ni upratiti, ali ja sam samo jednoga upratio koji je još nešto nakon toga napravio, ali ostale nisam ništa čuo. Mm-hmm. Tako da, ne znam da li je to pravi put. Ok, to je dobra zabava i to je baš ono zabava za cijelu obitelj, ali evo, vidit ćemo.
Moramo se dotaknuti toga da ste i vi nastupali. Ne idete samo vi na koncerte, nego ste i vi i održavali svoje koncerte. Evo kako je to izgledalo gdje? Sa Cloud 68-a nastupao. Kako je to izgledalo gdje? Bili smo na Slavonija Festu u Slavonskom Brodu prošlo ljeto. Nastupali smo na Šakan festivalu u Brelima. U Močvari smo imali samostalni koncert gdje smo predstavili cijeli album. I tako, još na par mjesta. Ali nije to toliko... Jako je teško kao nekakav mladi bend doći uopće do mogućnosti da bi svirali. Morate imati kontakta, poznanstva, malo nešto da vas neko malo pogurne i da vam da mogućnost uopće da svirate. Kako ste se snašli u tome? Ja se nadam dobro. Je li vam ok osjećaj bio biti na pozornici? Je. Moram priznat da mi se sviđa. Prvi bend imali ste s 12 godina, a prvi album izdali tek negdje sredinom 40-ih godina. Pa evo, kako to, zašto ne prijem? Tako, stvari su se tako poklopile. Ja sam inače odrastao u Njemačkoj, gdje sam imao taj prvi bend. Onda sam 90. došao u Hrvatsku, gdje sam odmah osnovao isto jedan bend, ali onda je krenuo rat. Mi smo imali nekakve demo snimke smo napravili, ali onda niste imali nigdje svirati, niti je bio interes. A onda je došao studij. Sa studijom je došlo i manje vremena za ove druge stvari. I onda je glazba je nekako bila, glazba koju ja stvaram, je bila sa strane. Ali glazbu sam slušao cijelo vrijeme. I onda su moja djeca počela svirati instrumente, gitaru, klavir. I onda sam se reaktivirao. I kako sam se reaktivirao, tako je opet krenulo to neko stvaralaštvo u meni. Ide li vaša djeca tim putem što se tiče ovog glazbenog kukusa? Slušaju glazbu, idu na koncerte i to sam ih zarazio, ali ne stvaraju glazbu. Još ne. Ali slušaju iste izvođače. Isto, imamo isti glazbeni ukus, sva sreća. Dobro, znači vaša kuća je baš veselo, stalno nešto svira ili... Je. Pa pogotovo moje čerke stalno nešto vrti. Kod mene je auto mi je moje mjesto gdje slušam glazbu. Sveto mjesto. Dobro, i na kraju ću vas pitati koliko ste se vi, Višeslav Šošić, promijenili od tog prvog benda pa evo do danas kad Polaridi haraju glazbenom scenom? Pa dosta, imao sam dugu kosu. Sad više nemam. Ne mogu imati. Pa to je jedan cijeli život. Mislim, nije cijeli život, ali pola života. Ja se nadam pola života. Daleki put. I lakše mi je danas stvarati glazbu u smislu, nekako imam sustav složen kako raditi, ali nego prije. Prije je bilo više onako zbrda zdola malo. Sad imam onako nekakav sistem kojim radim. I ne bi bila ja da ne pitam stomatologija ili glazba? Glazba. Dobro. Glazba, ali ne. Volim svoj posao. Volim svoj posao i taj posao koji je i zahtjevan, ali i pruža vam jednu radost jer možete ljudima pomoći. Hvala vam puno, gospodine Šošić, na dolasku. Ja se nadam da ćemo imati priliku ponovo razgovarati kad izađe taj prvi album Polarida. Može. Hvala vam lijepo na pozivu. Poštovani gledatelji, bio je to stomatolog ili bolje rečeno liječnik dentalne medicine i glazbenik Višeslav Šošić kojem je glazba zapravo ispušni ventil gdje god da se nađe, pogotovo u automobilu. U iščekivanju novih fotografija, kratke poglede Polarida možete pogledati preko YouTube-a, poslušati. Hvala vam puno na pažnji i pozdrav do sljedeće emisije.